kapilare i vene, male kapilarice, spider veins, kako ih zovemo na engleskom jeziku, na nogama, pa i na licu oko nosa je jedan od najvećih problema žena, a i muškaraca u 21. stoljeću. Kod žena često se one kapilarice, kao jedan putokaz malih kapilarica na nogama pojavljuje, često nakon trudnoće, često jednostavno sa godinama, i to bude jedna genetska predispozicija kod nekih žena zašto se te kapilare pojave. Kod nekih žena je taj putokaz, te ceste, zapravo tih kapilara na nogama toliko jako da te žene po ljeti ne vole skidati se u badekostim i naravno sa godinama te kapilare su sve jače i jače. U moderno doba, ono što je fantastično, mi te kapilare možemo vrlo efektivno i lagano ukloniti. Puno godina jedini način je bio sa sklerozacijom, gdje se sklerozant injektirao u samu kapilaru, i to je još uvijek metoda koja se može koristiti, koju mi i koristimo u Poliklinici Milojević, ali u 99% slučajeva mi sada koristimo laser. Tretman je odličan, kratak, ne boli previše, ima mala hladna pločica kojom prvo hladimo te kapilare. Sama zraka lasera je uvučena u pigment kapilare i kao što vidimo na snimci, sa samim pucnjem lasera ta kapilara nestaje. U posljednje vrijeme sam primijetila da mi se pojavljuje sve više kapilara na nogama, pogotovo nakon zadnje trudnoće i poroda, a to je vjerovatno uzrok tome je i često bavljenje sportom, česta putovanja avionom i aktivan način života, pa sam se odlučila na uklanjanje kapilara laserskim putem u Poliklinici Milojević, što se pokazalo veoma efikasno, brzo i bezbolno, i već se prilikom prvog tretmana vide rezultati i mogu se vratiti svom aktivnom načinu života. Za uklanjanje kapilara našim laserom potrebna su obično oko 3 tretmana s razmacima od oko mjesec dana. Tretman pecka malo, ali ne boli previše jer ima jedna posebna hladna pločica s kojom hladimo kako tretiramo same kapilare. Sa svakim pucnjem tog lasera kapilara nestaje. Nakon tretmana nuspojava ne bi smjelo uopće biti i spremni smo tada za plažu, spremni smo za čiste, lijepe noge bez kapilara.